Ugovor o prijenosu vlasništva zemljišta između grada Preloga i Agencije za pravni promet i posredovanje nekretninama u gradskoj vijećnici grada Preloga potpisali su gradonačelnik Ljubomir Kolarek i direktor APN-a Dragan Hristov. Tako će se nakon 15 godina u Prelogu ponovno graditi POS stanovi, koji će biti jedan veliki iskorak za tamošnju zajednicu. Grad Prelog kao sredina poduzetništva, obrtništva, sredina koja je na koncu konca 2% ukupnog hrvatskog izvoza. Traži radnu snagu, traži mlade ljude i unatrag već nekoliko godina imamo veći broj novorođenih djece, beba, nego to što je bilo prije. Znači da ljudi žele živjeti u Prelogu i ova poslova stanogradnja je jedan veliki iskorak uz ovu privatnu inicijativu koju imamo. Mislim da će biti pun pogodak i za mlade obitelji, za grad Prelog i za preloško poduzetništvo. Govoreći o poticajnoj stanogradnji, direktor APN-a je podsjetio da su od 2001. godine, od kada je krenuo program izgradnje POS stanova, do danas izgrađena 8322 stana u 257 objekata na području cijele Hrvatske. Riječ je o investiciji vrijednoj 4,3 milijarde kuna, a država je taj program sufinancirala s 1,1 milijardom kuna. 2003. je napravljeno 45 stanova u ovoj županiji, od toga u Čakovcu 24 i 18 u Prelogu. Evo sad idemo u izgradnju u sljedećoj godini pol dana. Nadamo se da ćemo riješiti ovdje 20 stanova za početak, koliko sam čuo od gradonačelnika, da planiramo i dalje. I to je negdje investicija od cirka 12 milijuna kuna. Cijena prosječna će biti oko 1300 eura, ali to ćemo još definirati. Međimurski župan Matija Posavec također je istaknuo kako je riječ o vrijednom projektu. Čuli smo da od preko 8000 stanova u programu poticane stanogradnje proteklih 15 godina u Međimurju nije bilo poticane stanogradnje, tako da je ovo jedan korak koji apsolutno je vrijedan i kojeg podržavamo. Iako i druge općine i gradovi su dali inicijativu da bude poticana stanogradnja, stambeno zbrinjavanje, ovakvi projekti definitivno služe razvoju svake sredine, tako da vjerujem da će APN ministarstva poticati i dalje stambeno zbrinjavanje i poticanu stanogradnju i u Međimurju. Ministar gospodarstva, poduzetništva i obrta Darko Horvat iznio je zadovoljstvo realizacijom projekata u Prelogu. Jedna u nizu investicija, dio jednog mozaika koji je zacrtan pred otprilike 5 ili 6 godina. Dakle, investiralo se i napravile su se dvije poduzetničke zone koje su gotovo pune. Broj radnih mjesta u ovom trenutku gotovo premašuje i broj ljudi koji žive na prostoru grada Preloga. Dakle, nakon toga izgrađen poduzetnički centar, nakon toga izgrađen novi dječji vrtić, nakon toga isprojektirana i pred objavom javnog natječaja preloška zaobilaznica, nakon toga početak investiranja u sportsko-rekreacioni park Marina. Dobro je rekao kolega Kolarek, ima se što obećati, ali ono što je činjenica ovdje u Prelogu, nema ni jednog neispunjenog obećanja, pa će, siguran sam, kroz koju godinu i ovo mjesto gdje se sada nalazimo biti uređeno u jedan moderan trg, trg doktora Franje Tuđmana, a investicije neće stati niti na sjeveru Hrvatske, niti ovdje u gradu Prelogu. Potpisivanju ugovora prisustvovao je i potpredsjednik Vlade i ministar graditeljstva i prostornog uređenja Predrag Štromar, koji je istaknuo kako je subvencioniranje stambenih kredita jedna od najboljih demografskih mjera napravljenih u posljednje 3 godine. Više od 13.000 mladih obitelji riješilo je svoje stambeno pitanje, ima krov nad glavom i više od 1500 djece se već rodilo u tim obiteljima. Ja sam pobornik toga svakako da se ide dalje, u 9. mjesecu naravno, o tome odlučuje ministar, a mi smo predložili izmjenu zakona jer u zakonu piše da se ta mjera provodi do 2020. U planu aktivnosti, saborskih aktivnosti i zakonodavnih aktivnosti je izmjena toga i samo te točke iz tog zakona. Znači, zakon bi bio potpuno i dalje isti, samo bi se produžilo rok, zapravo bio bi neograničen i kad god ministar osigura sredstva, može ići s tim natječajem. Mnogo ljudi pita ovih dana hoće li biti u 9. mjesecu idućih godina. Odgovor je, radimo na tome, pripremili smo izmjenu zakona i ja sam siguran, tko god bio ministar,
da će ići dalje s tom mjerom.